Zdravo svima. Pazi ovo. Samo u Belišću. Negdje u šumi. Iza groblja. Malac. Mislim da je to mor napravio. Danas sam htio nastaviti na onu temu o promjeni ponašanja. Naime, postoje samo 3 metode kako se mijenja ponašanje. Prosvjetljenje, to odbaciš mijenjanjem okruženja, nekad ne možeš ni to raditi. Treća stvar je sitne navike. E sad, što je to sitna navika? Pa, što je navika uopće? Pa navika je ponašanje koje se odvija automatski bez razmišljanja. A sitna navika bi bila ponašanje koje traje manje od 30 sekundi, radi se svaki dan i ne proizvodi nikakve loše emocije. Sad pitate se zašto je sitna navika tako učinkovita u promjeni dugoročnih ponašanja. Pa odgovor na to pitanje je u tome što to možete zamisliti kao nekakvu analogiju sa biljkom i sjemenom. Pazi ovo sad, hoće biti zanimljivo. Dobre, znači, analogija sa biljkom i sa sjemenom. Pa sitna navika je kao kad posadimo sjeme i ono izgradi dobre korijene. Naime, ako biljka ima dobre korijene, ona ima šanse da uspije i da sazrije u nešto veliko. Šta to znači? Pa sitne navike, pošto su male, one ne odumiru i mogu ustrajati i onda na taj način jednostavno omogućuju nam da ne umru i imaju priliku za rast i zato su one jedno od najlakših načina kako promijeniti svoje ponašanje. Zdravo svima.